sad više cijenim neke stvari, uživam u nekim stvarima koje prije nisam i na taj način se osjećam drugčijom osobom. Osjećam se baš onak živo, drugčije. Osjećate se ono pobjednički, novorođeni. Život je lijep i prelijep. U nekim momentima je i prelijep. Volim onak iz daljine gledat kako ona uživa. Ja uživam u svakom prizoru koji vidim. Kad je ona slobodna, kad je kosa vijori, kad ona trči, kad se smije. To je život. Najveći i najdragocjeniji dar. Onaj koji živimo svakim udahom, svakim novim korakom, smješkom. Prekrasan i veličanstven. Toliko čarovan da njegovu ljepotu često ni ne vidimo dok nismo na rubu da je izgubimo. Ovo je priča o pobjednicima i o nekom ljepšem, šarenijem pogledu na svijet. Priča o sitnicama koje život znače. Tu moram napraviti jednom prijatelju na traktoru žmigavac, jer nije dobro se voziti bez signalizacije. Otkako je u mirovini, u svojoj radionici Ivan provodi sate i sate. Uvijek kaže ima nešto za popraviti, pa kad si u poslu i misli su ti zaokupljene, nije čudo da ne čuje ženu. Pa dobro, u tom momentu i ja znam. A da. Malo zaviknut. A kad dođu pa te otpeljuju sa petama naprijed, to je onda gotovo. A da, gotovo stvar. Na suprugov se humor Romana davno naviknula, a ono što druge žene izbacuje iz takta, ona promatra sa smiješkom. No priznaje, ima i ona svojih trenutaka. I ja sam ponekad živčana, daleko toga da nisam, ali prihvatite da je to njegov svijet i da ja neću ostati zakinuta, da uvijek će biti tu. Iako ga zatrebam, da mogu računati na njega. U dobru i zlu. Sigurnost koja je u braku temelj, a u životu tek iluzija. Prije 12 godina u to su se i sami uvjerili. Sretan sam jer se nadam da sam pobijedil najtežu bolest koju sam imao. Od svih tih kojih imam nekoliko vrsta bolesti, 6-7, najgori je bil tumor dojke kad mi je otkriven. Prvo mi je bilo neshvatljivo da to može muški imati. Iako rijetko, tumor dojke pogađa i jači spol. Na 100 oboljelih žena dolazi samo jedan muškarac. Razlog više da se osjeća posebno, šali se Ivan. Nakon 6 ciklusa kemoterapija i 28 zračenja, osjećaš se kao pobjednik. Ali nije uvijek bilo lako. Nije tad ni bolilo ni ništa. Ali psihički vas onaj moment dotuče. To je osjećaj kad si apsolutno nemoćan. Ne možeš ništa promijeniti, ništa popraviti, ništa. Možeš samo stajati i gledati. I nadat se i navijati i jednostavno gurat prema naprijed, jer sam ne možeš ništa promijeniti. To je osjećaj da iskočiš iz kože, doslovno taj osjećaj. Jer kada ti dijete od 3 godine dobije leukemiju, osjećati se drukčije ne bi bilo normalno, ne bi bilo prirodno. Zove se Ines, a ona i Lexi odnedavno su najbolje prijateljice. Neki dan je napunio 3 godine. 3 godine, puno. A ti imaš koliko? 7. Pas je, kaže mama Mirela, samo još jedna karika u njihovom lancu sreće. Sreće koje prije sigurno nisu bili toliko svjesni, koju nisu živjeli punim plućima. Danas je vide u svakom detalju. Danas je kiša, ali dan je lijep. Meni je dovoljno izaći van i pustiti dijete u park i gledati kako se ona penje, ljulja, trči. Mislim, meni je to. Dijete koje prsti životom i prizor kojeg se Mirela ne može nagledati. Meni je samo činjenica da je tu. Da smo bili, sad ću se rasplakati. Da smo bili toliko blizu situaciji da nas ostane, da nas se obitelj smanji za jednog člana, to me plaši dan danas. I to je stvar koja će me uvijek plašiti. Trenuci sreće otrgnuti od vječnosti, spremljeni od zaborava, doživljeni. A tako su se lako mogli ne dogoditi. U bolnici su zato sine zbježali na sigurno, u svijet mašte. U Disneyvim crtićima uvijek je na špici
pokazan dvorac u Crne Ružice, kakav između ostalog postoji u Disneylandu. I ja sam sebi nekako u glavi zacrtala da ćemo mi jednog dana, kad Inesina liječnica da zeleno svjetlo, da ćemo mi otići vidjeti taj dvorac. 3 mjeseca nakon što je Ines završila s liječenjem, oni su krenuli ostvarivati želje. Bilo je jako puno žaruljica i to je sviralo i ja sam držala svoje dijete i plakala ko kišna godina. To je bilo to. Mi smo tu, mi smo na vrhu svijeta. Like I told you, wishes really can come true. To je bio osjećaj koji se ne može opisati, ne može platiti, ne može, jednostavno to je bilo to. Mi smo došli na vrh svijeta i mi sve nam je pod nogama. Drugčije sam kad trčim. Isključim se iz svega i samo hoću trčati i trčati koliko god, dok neću stati. Veseli me to što mogu trčati nakon svega i hoću to iskoristiti. Upisao sam to strojarstvo i nakon što sam završio prvi semestar, na početku drugog osjećao sam neke probleme u plućima i onda se ustanovilo da bolujem od Hodgkinovog sindroma. Nikada, kaže, nije pomislio na neki drugi strašni scenarij osim izlječenja, iako je bilo i teških trenutaka. Nije mene toliko ta dijagnoza pogodila koliko me pogodilo kad se mora gledati svoje roditelje kako je to njih pogodilo. To mi je bilo čak najteže od svega. Potpora roditelja ali i prijatelja, ono je što ga je tjeralo naprijed. Pokazalo mu što je prava sreća, što je u životu zaista važno. Više cijenim sav taj trenutak koji je provodim s prijateljima, više cijenim trenutak koji je provodim sa svojim roditeljima i sa svojim bratom i sa svojim rodbinom. Više cijenim svako večer što je živ. Frizura je nešto oko čega se više ne uzrujava. Kaže, barem ima kosu. Ali kada si djevojčica koja je za svoju jako vezana, ostati bez nje je traumatično. Skoro pa uopće nisam imala ništa. Kako to? Pa pila sam neke tablete koje su bile onak smiješne boje, onak crveno smeđe, svjetlo smeđe. I od njih mi je kosa otpala. Ono malo što je ostalo sami su riješili da nova što bolje raste. Od prvih repića i nestašne rokezice do ovoga. Kad je složim u rep, onda je ovolika. Jako si ponosna na kosu. Uh-huh. I ta kosa je neki znak da je to sve iza nas i da je to sve okej. Okay, da jednostavno... Da ja imam zdravu djevojčicu koja ide u školu, dobra je u školi, voli učiti, jednostavno, ono, mi smo, prošli smo svoj put i ja se nadam da je to to. Na toj slici je ispunjenje Inesine želje, da još dok je bila u bolnici, da kad je naraste kosa, da kosa vijori, dok se ona vozi u auto bez krova. Ja sam sliku nazvala sreća. Želje su da se ispunjavaju, a sreća da se živi. Svatko svoju, jer svakoga nešto drugo veseli. Oh. Žene, hoćete reći. A dobro, mi smo muški takvi, volimo svi pogledati. <Da. laughs> Jer nikada ne znaš kad te supruga gleda. U braku su gotovo 30 godina, a posljednjih 12, otkako je Ivan operiran, na život gledaju drugim očima. Vjerujem da se puno osoba probudi iz nekog drugačijeg života ili sna i da prihvati činjenicu da postoji ljepota. Ja mislim da je to ljepota. Ona koja se ispija s gutljajima prve jutarnje kave, ostavlja u prašini pretrčanih koraka, plete uvojcima najdraže kose. Kako bih vam rekao? Ljepota. Ljepota života. Samo sreća. Osmijeh od uha do uha i jednostavno ono, ništa ne postoji, samo njih dvije, onako fokus. Njih dvije se igraju, sretne su i meni je to... Kažem, to su sitnice koje jednostavno znači život. Teško to reći. Zahvalna sam na svemu. Zahvalna sam što imam podršku. Zahvalna sam što nisam sama. Zahvalna sam na svakom dodiru, na svakoj priči, na svakom... Jednostavno,
planu, gdje znam da nisam sama, gdje znam da se ne moram s nečim boriti sama, gdje smo zajedno. U Hrvatskoj svakog dana od zloćudnih bolesti oboli 69 ljudi. Svako novo jutro za njih je dar, još jedna pobjeda više. Jer u borbi protiv bolesti svaki je trenutak važan. Svaka sitnica vrijedna zahvalnosti.